Kaže druženje sa nevjernicima. Šta znači druženje sa nevjernicima? Vjerovatno sa nemuslimanima. Znači, po mom mišljenju to treba da bude svedeno samo na minimum, na ono poslovno i na ono pozdravljanje. Otići ćeš možda jednom, ako se radi o komšiji koji ima pravo i hak kod tebe, otići ćeš mu kad je bolestan, otići ćeš mu kad ima neko veselje i radost, sješćeš 5 minuta, 10, znači iskazati svoje poštovanje prema njemu, kupiti mu hediju, pružiti mu pomoć, posavjetovati ga ako treba savjet, znači sve ono što treba musliman prema nemuslimanu da radi u smislu, a pogotovo ako je komšija. Druženje, izlasci, to ja nikako ne mogu preporučiti. Zašto? Zato što smo mi dva različita svijeta, riječ je o uticaju jednih na drugih, tako da to jedino u slučaju da nevjernik iskazuje simpatije prema islamu, pa da ga ti sa svojim još nekim dodatnim prijateljima koji su čvrsti u vjeri da se družite, pa da on mašala pređe vam na islam. Ali da preporučujem da sad bude neko prisno druženje, ne znam, Boga mi, ja ne bi se smio usuditi, znate. Ali respekt, poštovanje, ako se radi o komšiji ili nekom prijatelju, poznaniku koji ti na poslu valja ili koji nešto, znači posjetit ćeš ga s vremena na vrijeme, naravno, nije to sporno po nama. Vidite, da vas Allah nagradi što vi tako se ubacite. Znači ja sad imam na osnovu ovoga malo širu sliku. Znači ja vas mogu razumjeti ovdje, ja sam na neki način, imam tu dovoljno širine i trebali bi svi da imamo u širine ko se bavi vjerom. Po meni nije sporno da ti odeš sa majkom pravoslavkom, ruskinjom, čije dijete ide s tvojim djetetom u školu i koja te jednom u pol godine kaže hajmo sjest popit kahu da vidimo kako će nam djeca, šta je, kako je, razumijete li? Ili svaka 3 mjeseca ako to predstavlja nekakvu koordinaciju vezano za školu. Po meni to nije sporno, ali ja ovdje podrazumijevam nekakvo prisno druženje, ko što ste vi, razumijete. To treba isključiti. Ali ovako s vremena na vrijeme sjest, gdje ćeš ti imati nekakvu i dunjalučku korist, gdje ćeš imati nekakav uvid, pogotovo škola, posao, to nije sporno uopšte. Taman da je sa kraja svijeta, da je mušrik,